Da. Evo, nastavljamo naš sastanak Europskog vijeća ovdje u Budimpešti nakon jučerašnjeg sastanka Europske političke suradnje i večere neformalne koja je bila posvećena prije svega raspravi o transatlantskim odnosima u svjetlu pobjede predsjednika Trumpa na predsjedničkim izborima u utorak. Upravo ono što sam i rekao jučer, uvodno dolazeći ovdje, dakle svi su vrlo realni, vrlo pragmatični, svi su čestitali predsjedniku Trumpu na pobjedi i očekuju nastavak snaženja transatlantskih odnosa, konvergiranje stavova oko svih ključnih globalnih pitanja, o tome smo i govorili sinoć, prije svega oko ruske agresije na Ukrajinu, oko situacije na Bliskom istoku, oko klimatskih promjena, trgovinskih odnosa, jednako tako suradnje u okviru NATO-a, odnosa prema Kini. Tih 5-6 točaka bit će kapitalne u odnosima, dakle, nakon inauguracije predsjednika Trumpa u siječnju. Ovo vrijeme koje je u tom svojevrsnoj međufazi bit će iskorišteno za međusobne kontakte, za gledanje kako pridonijeti rješavanju svih ključnih globalnih problema, ali na temelju vrijednosti i principijalno, pogotovo kada je riječ o Ukrajini. Svi su naravno za mir, ali ne bilo kakav mir. Prema tome, ukoliko to podrazumijeva i teritorijalnu cjelovitost Ukrajine, ukoliko to podrazumijeva one temeljne vrijednosti i načela oko kojih stojimo, onda smo sigurno u poziciji da dođemo i do zajedničkih rješenja. Slažu se svi oko toga unutar EU? Pa većina. Velika većina. Velika većina smatra da postoje određeni temelji na kojim uopće počiva danas suvremeni svijet, globalno upravljanje, međunarodno pravo i mislim da oko toga nema nikakvih dilema. Sve drugo bilo bi odstupanje od vlastitih načela. Postoji privrženost velika svih da nastavimo davati snažnu podršku Ukrajini u svim mogućim aspektima, kao što je to bilo i do sada, i politički, ekonomski, financijski, humanitarno, vojno. Tu se apsolutno ništa ne mijenja, niti je bilo ko naznačio bilo kakvu promjenu stava kada je riječ o tim temeljnim načelima. Ne, nije on tome ništa rekao. Niko ne govori o tome da Ukrajina da svoj teritorij. Dakle, poanta je onoga, po krajnjoj liniji, ja sam to govorio već 10 godina i to nakon one prve agresije Rusije na Ukrajinu 2014. koja je rezultirala sporazumima iz Minska. Ti sporazumi iz Minska, kad biste makli imena, su vam bili vrlo nalik na mirnu reintegraciju Hrvatskog Podunavlja. Cijela poanta je u tome da se pronađe jedno sveobuhvatno rješenje koje bi na jedan srednji rok omogućilo reintegraciju privremeno okupiranih područja. U međuvremenu, ne da se nisu vratile Donjeck i Luhansk, ustavno-pravni poredak Ukrajine, da ne govorimo o Krimu, nego su sada još dvije regije anektirane sa fabriciranim referendumima i sad smo otišli dalje prema zapadu. Mislim, to je problem cijeli, tako da tu priču treba vratiti nazad. Što očekujete danas od izlaganja gospodina Dragija? Pa evo, nakon nekoliko naših susreta, došao je trenutak da govorimo o europskoj konkurentnosti, o izvješću gospodina Dragija, veselimo se onome što će on danas prezentirati. Svi smo naravno proučili to vijeće, usuglasili smo se uoči dolaska ovdje oko Budimpeštanske deklaracije, koja je posvećena upravo jačanju europske konkurentnosti, značaju jedinstvenog tržišta, značaju naših politika, osobito simplifikaciji i deregulaciji. Dakle, nije teško pretpostaviti da će politika predsjednika Trumpa biti deregulacija kada je riječ o Sjedinjenim Američkim Državama, ako Europska unija ne bude jednako pratila olakšavanje poslovanja na ovom kontinentu, onda ćemo teže biti konkurentni. Mislim da su ulaganja u inovacije, u istraživanja izrazito važna, da su tu svi oni elementi koji Hrvatska ima u svojoj politici, a to su vam i demografska revitalizacija, ona je u prvoj rečenici Budimpeštanske deklaracije, nije ona tamo slučajno, mi smo između ostalog bili oni koji smo inzistirali na tome. Tu vam je i dvojaka, dakle, zelena tranzicija, pitanje klimatskih promjena, daljnje jačanje svih sloboda i ukidanje onih barijera koje danas postoje na jedinstvenom tržištu, što je posebno važno za manje zemlje koje nemaju tako puno velikih, snažnih kompanija, čija naravno
pozicija puno utjecajnija na tržištu. I zato i ovaj proračunski dio koji se odnosi i dalje i na poljoprivredu i na kohezijsku politiku predstavlja važan aspekt i instrument za države poput Hrvatske koje još uvijek love korak za stupnjem razvoja onih koji su živjeli u demokraciji više od 70 godina i imaju puno snažnije ekonomije. Postaje otvoreno pitanje financiranja tih golemih investicija. Neki vele dug zajednički, neki vele veći europski proračun. Gdje je tu Hrvatska? Pa što se nas tiče, mislim da smo mi uspjeli u ovih zadnjih nekoliko godina, mislim na sve u Europskoj uniji pa i na Hrvatsku, jako dobro se snaći u oba modela. Dakle, u modelu višegodišnjeg financijskog okvira mislim da smo napravili maksimum i u prvih 7 godina članstva, a i sada u ovih drugih 7, da smo pritom nadodali na to, zahvaljujući najboljem po meni potezu nakon krize COVID-a, a to je bio veliki ekonomski odgovor na ogroman ekonomski problem, a to je bio instrument EU iduće generacije gdje Hrvatska uz Grčku imala najveći udio sredstava kad gledamo u odnosu na BDP. Grčka 18%, Hrvatska 15%. I tih 10,5 milijardi eura koje su napravljene na način da smo rekli idemo pomoći odmah gospodarstvima sada nakon velike krize, za Hrvatsku znači itekako puno. Mi smo jedni od najbržih, najučinkovitijih kad je riječ o nacionalnom planu oporavka i otpornosti od 10,5 milijardi eura. Bilo da je već isplaćeno, realizirano, ugovoreno ili u natječajima je preko 8 milijardi, što znači da nama čak sa ovako dobrom dinamikom i sada sa iskustvom apsorpcije europskih sredstava u ove 2 godine koliko su ostale, čak mi je ne izvedimo da mi potrošimo i ove ostale 2 milijarde na vrijeme. Moj dojam, a to osjećam u razgovorima s kolegama, da nisu jednako brzi, jednako učinkoviti i da će nakon starta novih institucija, mislim tu prvenstveno na ovu komisiju, nakon što završi ova saslušanja i cijeli tim bude potvrđen, da ćemo krenuti vjerojatno u neku raspravu o tome da se produlji rok za korištenje sredstava iz EU iduće generacije, jer je mnoge države su puno sporije nego mi. Mi smo do sada, čini mi se, 155 indikatora reformi ispunili točno na vrijeme i sada radimo i na završna 2-3 za zahtjev nove tranše. Tako da je Hrvatska tu ona koja smatra da trebamo za gospodarski razvoj i jačanje nakon ovoliko kriza, nije bilo ih je puno, koristiti sve zajedničke instrumente. Hvala vam, vidimo se kasnije.